Jadranu je oslabjela, ali i danas je na udare bila olujna, što je stvorilo nove teškoće u prometu. Osim toga, zemlju je pogodio val hladnoće, a to je u kombinaciji sa snijegom koji je jučer padao u gorskim krajevima, Zagrebu i Slavoniji, jutros uzrokovalo brojne probleme, najviše za pješake koji su se morali snalaziti na ledu. Orkanska bura kod Paškog mosta teretni kamion prevrnula kao da je od papira. Vozač koji je ignorirao zabranu kretanja, srećom je prošao bez težih posljedica. Problemi i u Dubrovniku. Promet je otežan, stradu neobično pust, a kosti Dubrovčana promrzle. Smrzao vas se zima. Sad vam je ovdje osjećaj minus 7, a inače je 1. Svi pričamo i o globalnom zatopljenju, pa onda ovo bi nas trebalo radovati. Dok se Dalmacija bori s vjetrom, Zagreb je noćas muku mučio sa snijegom. Kratkotrajna snježna mećava otežala je promet i prouzročila brojne nesreće. U to vrijeme dogodilo se ukupno 8 prometnih nesreća, od čega 4 sa tjelesnim ozljedama, dok su ostale 4 prometne nezgode bile sa materijalnom štetom. A ondje gdje ima snijega, nažalost pješaka, ima i leda. Zbog niskih temperatura zaledili su se pločnici, pa je šetnja nekim dijelovima Zagreba više nalikovala na klizanje. Ja sam išao u dućan i tam sam na samoj zebri sam pao. Da, noga mi se poskliznula. Ako neko slomi ovdje nogu, troškove u zdravstvu, u liječenju trebao bi platiti onaj koji je trebao čistiti ovo, a ne HZZO, odnosno mi svi. A pločnike ispred zgrada trebali bi očistiti stanari. U suprotnom čekaju ih tužbe i visoke kazne komunalnih redara, čiji je posao da ih provjeravaju. No oni danas na naše upite nisu odgovarali. Ali zato jesu iz klinike za traumatologiju. Prvi snijeg donio je i prve ozljede. U toku jutra sveukupno pregledano, baš su vezano u snijeg i let negdje oko 10 pacijenata, od kojih imamo 3 teže ozljede, 2 su otpušteni kući, a jedna će nažalost morati završiti sa operativnim zahvatom. Nesreća bi idućih dana i tjedana, upozoravaju u traumatologiji, moglo biti i više. Stoga pri izlasku iz stana ili kuće pripazite.